dva dana poslije toga ode odatle u Galileju. Sam Isus bijaše rekao da vjerovjesnik nema časti u vlastitom zavičaju. Kada dođe u Galileju, Galilejci su ga lijepo primili, jer su za svetkovanja Pashe bili u Jerusalemu i vidjeli sva djela koja je činio. I tako ponovo dođe u Kanu Galilejsku, gdje bijaše pretvorio vodu u vino. Bio je tamo neki carski činovnik, njegov je sin u Kafarnaumu bio veoma bolestan. Kad je čuo da je Isus došao iz Judeje u Galileju, ode njemu te ga zamoli da dođe i da mu izliječi sina na samrti. Isus reče, vi zaista nećete vjerovati, ne vidite li znakove i čudesa. Gospodine, reče mu činovnik, dođi dok mi dijete nije umrlo. Isus odgovori, idi kući, sin ti je živ. Čovjek povjeruje Isusovoj riječi i uputi se kući. Dok je još bio na putu, susretne svoje sluge. Oni mu rekoše da mu je dijete ozdravilo. Upita ih kada se dječak poče osjećati bolje, a oni mu odgovoriše, jučer oko 7 sata groznica ga je ostavila. Otac shvati da je to bilo upravo onda kad mu Isus rekao, sin ti je živ. Činovnik i svi njegovi ukućani povjeruju u Isusa.